110.000 dolazaka u prvih 11 mjeseci godine Rijeku su ponovno vinule u sam vrh turističkih gradova po ostvarenom rastu. Prosječan godišnji rast od gotovo 20% prepoznat je izvan granica grada. Evropske udruge gradova koja se bavi oglašavanjem, Rijeka je među 120 članica proglašena kao grad sa najvećom stopom rasta u proteklih 5 godina, a i Booking.com je kao jedna od najpoznatijih svjetskih mreža za rezervaciju upravo Rijeku prepoznala kao jednu od najbrže rastućih destinacija u Hrvatskoj. Koliko je Rijeka zanimljiva stranim turistima govori podatak da su putnici s nekom od svjetskih putovnica ostvarili čak 73% od ukupnog broja dolazaka. Uvijek su smatrali da je to kao jedno neko tranzitno mjesto gdje ti je dosta pola dana pogledati i nestati. Međutim, sada kažu pa vrijedno je čak i dva dana možda, odnosno dvije noći ostati, jer ima, znate, velike potencijale kao na primjer vjerski turizam. Ja opet, možda ću, nisam toliko baš samo vezana za Poljake, ali recimo oni idu u Međugorje i kažu, a ne, na našoj ruti je nezaobilazan i trsa. Na primjer iz Krakova, iz Poljske, pojedini partneri kažu, pa znaš, ako ti kako možemo pomoći u vezi godine kulture. Snažan turistički zamah ostvarenje čulo se na današnjoj skupštini zajedničkom sinergijom svih dionika u turizmu, od hoteljera, privatnih iznajmljivača, vlasnika hostela do ugostitelja. Prvi puta će ove godine Rijeka i Riječki prsten praktički prijeći 500.000 noćenja, što je zaista odličan rezultat. Ja očekujem daljnji rast od 8% u sljedećoj godini i vjerujem da ćemo imati proizvode s obzirom ono što smo sve pripremili za sljedeću godinu da ćemo ga i ostvariti. Plan za sljedeću godinu bit će usmjeren na nastavak aktivnosti oko karnevala, promocije Riječkog prstena kao outdoor destinacije. Nakon Bajk Rijeka u ožujku kreće promocija pješačkih staza. Sljedeće godine bi trebala biti završena i Primorska kuća, koja će biti izložbeno prodajnog karaktera, a na jednom bi mjestu trebalo kupiti autohtone proizvode ovoga kraja.